Hram preobraženja gospodnjeg sagrađen je 1940. godine od priloga pravoslavnih Srba, parohije Dolačke i brojnih vjernika iz drugih parohija. Srbi se u ovom hramu okupljaju od 1939. i slave preobraženje gospodnje. Tako je i danas, a raduje nas što su došli iz svih krajeva, rekao je mitropolit Hrizostom. Preobraženje gospodnje nije samo praznik gospodnji, ali praznik cijele crkve Božje, jer mi, braće i sestre, kao hrišćani, kao ljudi, svaki dan se preobražavamo od običnih vjećnika, kao su bili Petar, Jakov, Ilija i Jovan, Mojsije, i mi se preobražavamo molitvama i blagoslovom Božijim. Hram preobraženja gospodnjeg u Sarajevu dva puta je bio zatvaran i skrnavljen. Obnova je počela 1995. godine dolaskom nadležnog paroha i parohijana. Bilo je puno napada, skrnavljenja, od grafita, razbijanja rasvjetnih tijela, provaljivanja u sam dio hrama, krađa, bilo je toga svega, ali se radujemo, hvala Bogu, da je u zadnje vrijeme to sve splasnulo i da je toga sve manje i manje, da su ljudi došli zdravoj pameti, da smo mi ovdje na zemlji svi ljudi jednoga tvorca nebeskoga. Vasilija Gaco sa mnogo emocija sjećao se kako se nekada obilježavao ovaj praznik. Ovo je moje mjesto, moj grad. Ja sam iz sela Gornje Biosko. Znači da sam tu rođena, to je moj kućni prag. Mnogo mi je žao svega što se desilo. Hvala svima ljudima koji su došli ovdje i koji dolaze da posjete ovaj hram i bilo koji hram ovdje u gradu Sarajevo. Sam ovdje rođen, ovdje sam se i krstio i vjenčao i ja i moja djeca i svi smo se ovdje vjenčali i zato i dolazim. Svake godine nikad nisam bio da ne bi došao. Nakon svete arhijerejske liturgije, slavskog obreda i litije oko hrama, vjernicima je podijeljeno osveštano grožđe.